Hvala niz dragi late, evo novi dan, novi video, novi citati, ide vrijeme brzo, evo, uvijek, sad sam počeo i kad pričam snima video, kažem datum, vrijeme i koji je dan, evo 19.5. 2023. petak, 10.50. Ništa, citati obitelji, evo, šta će obitelj, nešto bitno, bitno za društvo, zajednicu, za državu, za sve. Pa i za ljude, naravno, koji su obitelji. Bez obitelji nema budućnosti, nema čovječanstva, to je Božje djelo. Znači, obitelj, nešto sveto, nešto od Boga i nešto vrlo bitno. Pa evo, samo uvod, da vidimo što je obitelj, koja je mala definicija. Kaže, obitelj je osnovna društvena jedinica zasnovana na zajedničkom životu užeg kruga krvnih srodnika. Eto, obitelj, znači svi obitelji trebaju biti jedni za druge. Znači svi za jednog, jedan za sve, jel tako? Svi za jednog, jedan za sve. Ali eto, danas to nažalost već duže vrijeme nije tako. Podmeću se noge, slikovito rečeno, jel metafora, gdje god se stigne, koga stigne, tako. Ali dobro, opet ima obitelji koje su kompaktne i jedni za druge bi dali sve što je naravno normalno. Pa ništa, idemo. Krenite citate, prvi. Kaže, najvažnija stvar na svijetu je obitelj i ljubav, rekao John Wooden. Dalje. Obitelj nije jedna važna stvar, ona je sve. Michael J. Fox. Sretna obitelj je raj prije raja. George Bernard Shaw. Što možete učiniti za mir u svijetu? Idite kući i volite svoju obitelj. Eto, majka Tereza jasno rekla. To treba i zadnji citat. Kaže, radujte se sve obitelji u prekrasnoj zemlji života. Albert Einstein. Eto, obitelj, sve vi koji ste vjernici, posebno kršćani, jel? Vrlo znate dobro što je obitelj. I ako se molite Bogu, vjerujete Boga, ovdje ništa, onda čuvajte, vidite, nemojte raditi nikakve smislavce, ništa. To je grijeh, to Bog ne voli. Jel, obitelj je Božje stvaranje i tako. Eto, logično. Ništa, ako vam se sviđa video, citati navedite vam koji su vam najljepši iz ovog videa, ako nisu neke svoje, možete navesti u komentare. Lajkajte, komentirajte i pretplatite se na kanal. Hvala, pozdrav.